Što se tiče rebalansa proračuna, predstavili smo partnerima konture rebalansa, dakle što se tiče rashoda, idemo sa 28,1 milijardu na 29,3 milijarda eura. Glavni razlozi su povećani rashodi kada je riječ o sredstvima potrebnima za potres, kada je riječ o sredstvima vezanim za paket mjera koje je Vlada donosila, kada je riječ o sredstvima za plaće i kada je riječ o sredstvima za mirovine. Dakle, to je onaj osnovni okvir i osnovni razlozi zbog čega Vlada ide u ovaj rebalans. On će biti na Vladi u četvrtak, kada bit će raspravljen u dogovoru s predsjednikom Hrvatskog sabora idućega tjedna. Što se tiče razgovora sa sindikatima, dakle, u međuvremenu su nas i ministar Piletić i ministar Primorac izvijestili o razgovorima koji su vođeni jučer, koji su bili u biti vrlo dobri i konstruktivni, i važno je da javnost ima na umu cijeli hodogram aktivnosti kad je riječ o povećanju plaća u državnim i javnim službama u sljedećih nekoliko mjeseci. Prvo, siguran sam da ćemo zajedničkim dogovorom postići dogovor oko rasta osnovice plaća, kao što je to bilo u prošle godine, i da ćemo to učiniti u sljedećim tjednima uz dobru volju i želju i Vlade i sindikata da se nađe obostrano prihvatljivo rješenje. Isto tako vjerujem da ćemo se dogovoriti i oko povećanja iznosa božićnice. Dakle, najprije osnovica, pa božićnica. Potom, Vlada će u međuvremenu u drugo čitanje poslati zakon o plaćama o državnim i javnim službama koji će se usvojiti, koji će stupiti na snagu u siječnju. Vlada će jednako tako donijeti i dvije uredbe koje će sadržavati koeficijente, jedna za državne službenike, druga za javne, te će nakon povećanja osnovica, povećana božićnica na snagu stupiti znakom koji će se također reflektirati na plaće zaposlenika. Također, od 1. siječnja imat ćemo na snazi i paket zakona koji se odnose na poreznu reformu, koji će također dovesti do povećanja plaća.